Poštovanje, ja sam Said iz Irana. Došao sam prije 3 godine i pol u Hrvatskoj. Sad imam azil i imam jednu sina i 10 godina, ide u školu. Danas je lijepo dan za mene i sretan sam. Projekt Edukacijom do bolje integracije azilanata je projekt koji smo osmislili u cilju da zapravo educiramo azilante osobe koje su dobile azil u Hrvatskoj u deficitarnim zanimanjima u turizmu. Uz hrvatski jezik provodit će se i kulturna integracija. Nakon toga ide zapravo edukacija u samim turističkim zanimanjima i nakon toga smo uklopili i engleski jezik koji je zapravo potreban ljudima koji rade u turizmu kako bi radili svoj posao ako su u kontaktu sa klijentima. Na ovom projektu Žeres je partner sa zadacima motiviranja izbjeglica, okupljanja, poticanja da se uključe u programe kvalifikacije, formacije, dakle hrvatskog jezika, engleskog jezika i prekvalifikacije. Najveći dio naših aktivnosti je u dimenziji integracije osoba koje su dobile zaštitu i u tom smislu hrvatski jezik i zapošljavanje su 2 od 3 najveća koraka u integraciji uopće. Provodit ćemo 5 programa osposobljavanja, program osposobljavanja za konobara, za slastičara, za priprematelja jednostavnih jela, bureka i savijača i priprematelja pizza. Svi programi koji se provode u projekti su zapravo iz sektora ugostiteljstva i turizma koji, kao što sami znate, je vrlo popularan trenutno i u jeku turističke sezone. Hrvatska je dosta turistička zemlja, pa smo se zapravo orijentirali upravo na ta zanimanja. Posao kao dugoročni korak u integraciji, korak koji njima omogućava samostalnost, dakle da svojim radom, što i žele, zarađuju, prehranjuju sebe i svoju obitelj, na kraju krajeva i na taj način čak i kroz poreze, dakle vraćaju ono što su primili od ovog društva, što su dobili i pronašli ovdje sigurnost i zaštitu. Došao sam ovdje zbog da znam više, učim zbog koje kuhar i sad imam neke informacije zbog ove pomoć i da čekam za početak da idem učim hrvatski jezik, engleski jezik i pomoć za kuhar. Pa to je, znate, ako završim ovdje, onda bude jasno da potražim posao ovdje kada imamo diplom. I ovo bude jako lakše za mene, sad je kad potražim posao i to je, znate, kaže, ako nemate diplom, onda to je teško budeš, ali kad imam diplom, onda je sve jasno i onda budem super. U projektu smo probali sve zajedno nekako uklopiti da bi se te osobe zapravo mogle kroz zaposlenje još više integrirati i pripadati zapravo društvu. Poželjela bi korisnicima svakako da nađu zaposlenje i da vide da se u Hrvatskoj isto može zapravo i zaposliti i uspješno živjeti.